Zapravo, čak sam i krivo rekao, ja nisam koncert imao 8 mjeseci. Zadnji koncerti su bili u 12. mjesecu, nešto pred Novu godinu. I kada smo ušli u 2020. sam sa svojim timom odlučio da do Dore nećemo raditi nikakve koncerte kako bi se mogu u potpunosti fokusirati na to, na koreografske, glumačke, sve ostale probe koje su uslijedile, jer jednostavno smo odlučili da idem jednom na Doru i ili ću pobijediti ili neću pobijediti. Ja sam jednostavno dao sve od sebe da se to dogodili, evo sva sreća obistinilo mi se, ali je ta nekako koncertna pauza zbog Dore rezultirala i koncertnom pauzom zbog korone, pa su se spojile sve skupa i eto, 8 mjeseci nije bilo koncerata, nešto što mi je nepojmljivo. Imao sam osjećaj kao da opet ulazim nekako u svoj život večeras. Zbilja je čudno ne raditi ono što najviše voliš na svijetu i ono za što živiš, ali hvala publici, hvala svima koji su kupili kartu, koji su vjerovali kada smo pričali da nećemo otkazati koncert i da smo zbilja napravili sve kako bi se koncert mogao održati po ovim najnovim pravilima i epidemiološkim mjerama. Usputno i promocija albuma koji je izašao pred nekakvih 2 tjedna i novog singla Nedodirljiva, evo publika ju već pjeva, ja sam jako sretan zbog toga. I ono što me posebno veseli zapravo da su došli svi ljudi koji prate zbilja ono što ja radim, a ima ih stvarno dosta. I ono zbog čega mi je posebno žao je to što su mnogi ostali vani, rekli su mi da su ljudi dolazili, mislili da će kupiti kartu na ulazu, koncert je bio rasprodan 3 dana prije i sad razmišljamo čak napraviti još jedan, vidjet ćemo kako će se to poklopiti jer svako malo imamo neke nove epidemiološke mjere i jednostavno se moramo prilagođavati u hodu. I sada ima jedna djevojčica koja pjeva sve pjesme cijelo vrijeme, njoj moram dati, se slažete? Ljubavi dođi. Okay. Testira sam koronu, nemam, tako da je sve okej, ljudi. Album se zove Poljubi me sad. Na njemu možemo naći čitav niz pjesama koje sam evo stvarao u zadnje 4 godine, plus novije verzije nekih starih pjesama tipa 365, što vidim da ljudi sa takim gustom slušaju. Evo najnoviju pjesmu Nedodirljiva, remix Divljeg vjetra i naravno pjesmu Divlji vjetre sa Dore. Tu je 13 pjesama iza kojih ja stojim, u koje iznimno vjerujem i evo, drago mi da se album zbilja jako dobro vrti već sada. Na današnji dan su izašle fizičke kopije van, čak ja mislim da su jučer već bile u dućanima, ali kao danas je službeni dan izlaska, a pred 1 dan je album bio dostupan na svim digitalnim servisima, tako da ga svi apsolutno mogu kupiti u svim dućanima širom Hrvatske i naravno slušati ga na svim streaming servisima. Već ćemo početi raditi na sljedećem albumu, makar je pauza od ovog bila 12 godina, do sljedećeg sigurno neće biti toliko. I ono što je najbitnije, izlazi mi novi single Jan u duet u 9. mjesecu, jedna regionalna suradnja koja se iznimno veselim jer se radi osobi koju iznimno poštujem, cijenim, volim kako pjeva. Bit će to zbilja jedna posebna pjesma, tako da jedva čekam. I izlazi još jedan single na engleskom jeziku sa švedskom Rika produkcijom. Tako da jedva čekam da čujete sve što sam pripremio u sljedećim mjesecima. Jer tvojim dahom diše predugo, ka nebu još te dišem s razlogom za to. Od prvog dana znam